izgleda da je show ipak u, u velikoj mjeri e, noćas, odnosno jučer, ukrao e, visoki povjerenik, visoki predstavnik. Dakle, e, gospodin Šmit je u zadnji tren izmijenio ipak izborni zakon, izmijenio je ustav dijelomice. E, što to zapravo donosi Hrvatima u Bosni i Hercegovini? To donosi Hrvatima u Bosni i Hercegovini nakon 20 godina jednu nadu da će im se vratiti sva una ustavna prava, kojim je garantirala mirovni sporazum, dakle, Washingtonski i Dejtonsko-Pariški mirovni sporazum, a im garantira i Ustav Bosne i Hercegovine. Dakle, to je samo jedan mali korak prema doista vraćanju onoga što su Hrvati i hrvatski predstavnici potpisali u Parizu, znači Dejtonsko-Pariški mirovni sporazum, i usuglasili e, kroz Washingtonski sporazum, znači načela funkcioniranja federacije kroz e, paritet. E, mislim da je to velika diplomatska pobjeda hrvatske vlade i premijera andreja plenkovića također veliki obol tome je dala hrvatska diplomacija i ministar grlić radman i mislim da smo doista kroz kontinuirani rad uspjeli uvjeriti uh, jake međunarodne aktere da je ovo nužnost kako bi bosna i hercegovina postala stabilna i funkcionalna država u nekakvoj perspektivi